Poštovani gledatelji, srdačan vam pozdrav, ovo je emisija Vidljivi tragovi. Ako se želimo prisjetiti 91. onda ćemo se i prisjetiti nekih vidljivih tragova koji su ostali vezani uz tu 91. Tu je i ona čuvena fotografija djevojčice u plavom kaputiću u vukovarskoj koloni. Djevojčica je odrasla, tada je imala 6 godina, danas ima 30 godina i danas je s nama u studiju. Dobrodošla Željka Jurić-Mitrović. Dobro večer, sve lijepo pozdravljam i ovim putem pozdravljam sve hrvatske branitelje. Dobro. Napisala si knjigu. Promovirala si je u Zagrebu, Zadru, evo i u Splitu. Moja rijeka suza. Zašto takav naslov? Tad si bila uplakana djevojčica, onako, na slici. Teku li još uvijek te suze kroz stihove? Da. Po biti, ta moja rijeka suza je nastala kad smo se mi vratili u Vukovar, nakon progonstva. Meni su se sve slike vratile iz rata. I ja sam počela pisati, to je vidio Krunoslav Šarić, naš glumac. I on mi je rekao, Željka, to moraš izdat, to je nešto, ono, jake su pjesme. I tako da sam onda počela pisati, uopće sama se ne mogu vjerovati da sam to ja napisala. U biti, sve što sam pisala, znači, radi se iz događajima iz rata, iz priča koje sam slušala od branitelja, iz nekih mojih osobnih osjećaja, doživljaja. Uglavnom, to sam posvetila baš hrvatskim braniteljima kao zahvalu za slobodu i za Hrvatsku. Na naslovnici ove knjige, to možemo pokazati našim gledateljima, stojiš ti, ja ti govorim ti jer djeluješ tako mlado i nekako te doživljavaš uvijek onu malu djevojčicu. A uz tebe je tvoja djevojčica. Ti imaš kćer, jel tako? Koliko je godina? Sad će imat 6. Sad će imat 6 godina. Sad je ona u tvojim godinama. Vi ste se fotografirali ovdje ispred križa. Križ se nalazi na mjestu gdje je bila masovna grobnica, jel tako? Ona nosi plavi kaputić. Plavi kaputić. Koji si i ti imala, sklopili ste ruke i stojite pred križom. Koja je poruka ove fotografije? Ja sam nastavila živiti život koji su počeli branitelji 91. I moja će Maja nastaviti dalje to. Živiti Hrvatsku i poštovati Hrvatsku i voliti Hrvatsku. Da, jer za Hrvatsku su mnogi dali živote. A što se krvlju brani, ne pušta se lako, kaže pjesma. Idemo se mi malo vratiti u tu 91. Dakle, ovo su dani kad se prisjećamo žrtve Vukovara. Neki kažu pada Vukovara, mnogi se s tim ne slažu, neki koriste izraz okupacije. Ti si rekla da se tebi sviđa taj naziv žrtva Vukovara. Dan sjećanja na žrtvu. Dan sjećanja na žrtvu Vukovara. Tko bi nam mogao bolje opisati žrtvu Vukovara od jedne djevojčice koja je tada imala 6 godina? Možeš li pokušati šta te veže uz to razdoblje? Dokle ti sjećanje uopće ide? Čega se prvo sjećaš vezano uz rat? Pa mene ljudi kad pitaju, ja ću sad reći kako se ti osjećaš kao djevojčica u plavom kaputiću. Ja iskreno da kažem, nemam osjećaj da sam to ja, ali nisam ja jedino dijete koje je bila tamo. Ali mene su izabrali za simbol stradanja djece u Vukovaru i u cijeloj Hrvatskoj. I meni je to ponos i čast nositi, iako mi je to nekad i veliki teret. Ali kad me neko pita sjećanje na rat, ja kad kažem ljudima da mi je to najljepše razdoblje u mom životu, ljudi me onako čudno gledaju, pa zašto? Ali ja se ne sjećam Vukovara prije rata. Jer ja sam iz nekog mira uletila u neki košmar, sivilo, buku, prašinu, miris uniforme. Skupljala sam čahure, to su mi ono bilo. Znam da je mama uvijek vikala, di ćeš sad, Željka? Rekao, joj, i onda sam sjećam se, opekla sam si prste vruće. I to mi je bilo najljepše razdoblje, zato što se tu osjećalo zajedništvo, osjećala se ljubav. Kad su bili najžešći napadi na grad, uvijek su tu došli branitelji, njih puno nose, pune vreće, čokolade, čipse. Uvijek su se igrali s nama, crtali su nam. Tako da smo mi osjećali tu neku sigurnost. Nas uopće nije bilo strah.
Zanimljivo, nismo baš čuli tu stranu priče da su branitelji donosili čokoladice, čipsove, crtali s vama. Ali ovo što si rekla, zajedništvo i ljubav, to sam od mnogih ljudi čula. Za sve nas koji smo išli u skloništa, ne kao Vukovarci, ali mnogi kažu, joj, kako su ljudi tad bili povezani. U čemu je tajno? Što misliš? Pa ne znam. Osjećalo se to nešto u zraku, ljubav, vjera, neki inat hrvatski. Ne znam, nešto je bilo baš posebno. I kako je izgledao život? Ti nisi baš puno provela u skloništu, ali tako? Vi ste krenuli u skloništu, ali tvoja sestra je to loše podnosila. Da, pa smo se vratili u zgradu. U biti ja se sjećam, ujak je gradio, počeo je graditi kuću, ali mi smo živjeli kod nje, kod ujaka. I on nam je bio ono, bog. I kad je bilo 2.5. sjećam se da mu je stizao materijal i došao je u kuću i zaključano se u te dvije nove prostorije. Rekao je da se ništa ne bojimo. I sjećam se da ima maskirni prsluk i da ima pušku i krunicu i crnu traku. I onda su počeli sve žešći napadi na Borovo naselje. Onda smo mi dakle, vi ste bili u Borovo naselje? U Borovo naselje. Tamo gdje je sve počelo? Tako je. U Staroj Banijskoj. I onda smo ušli na Olajnicu u zgradu broj 13. Tomislav Merčak nam je naš tamo stan. I tamo smo onda bili. Ono, u biti cijeli rat mi smo malo proveli u skloništu na Olajnici. Pošto je malo i sestra bilo loše, vratili smo se nazad. E onda su došli dečki iz HOS-a. I onda su u biti oni cijelo vrijeme bili s nama. Ali kad bi bili ono baš veliki napad i to, ona bi uvijek Ujo došao. On je bio ono... Zaštitnik. Bilo da je Ujo tu. A u skloništu kad ste bili zadnjih 10 dana, je li tako? Da. Ipak je tad moralo se ići to u skloništu. Morali, da. Kako je to izgledalo? Dakle, 10 dana u skloništu 6-godišnjoj djevojčici. Nije bilo skupljanja čahura, je li tako? Pa bilo je strašno, ali mi nismo, bila je ta velika prostorija i gdje je bio kao zadnji izlaz, to je bila jedna mala prostorija. Ja se sjećam da smo mi spavali na gajbama. Dakle, gajbe su predstavljali krevet? Da, u toj mali prostorici gdje je bio kao taj zadnji ulaz. Ili izlaz, kako hoćete. I mi smo tu bili, sve ono onako bilo mračno, zagušljivo. Ali meni, mislim, ja nisam shvaćala u biti šta se kod mene događa. To mi je sve bilo ono... bili su tu i sestra i brat, onog smo se mi uvijek to kroz igru nekako proveli dan. Proveli dan, za drugo niste ni znali zapravo. Ne. A branitelji, kažeš, stalno su dolazili vama. Vi ste baš razvili, evo započela si ovaj razgovor sa posebnim pozdravom braniteljima. Da, oni su meni ono, dika i ponos, ti su mi ljudi ono, predobri. Predobri, to si osjetila kao dijete. I sad to osjećam. Mm-hmm. Tu ljubav, poštovanje prema njima, to mi je ono... Mm-hmm. Zbog čega? Je li to zbog onog što si doživjela? Pa ono, otac me ostavio i ti ljudi su ostali u tom gradu, borili su se za moj grad, za mene, za cijelu Hrvatsku. I... Došla sam u Zagreb, opet sam bila u progonstvu i opet sam bila s njima. Ujak je došao iz logora, opet se priključio u vojsci i opet su oni dolazili kod nas. I uvijek sam bila s njima, tako da... Sad, kako sam odrasla i kad sad vidim, to su ljudi koji su bili čak mlađi od mene nego što sam ja sad. Kad ti sa 18-19 godina uzmeš pušku i ideš se bori protiv neke sile, ili si morao biti lud, ili si stvarno morao imati srce veliko, ono, ko kuća da ideš braniti svoje. Mm-hmm. Mnogi danas pitao gdje je danas to hrvatsko srce. Nekako kao da smo se negdje pogubili, pa čujemo kad je riječ o braniteljima, ne misle svi pozitivno o njima, vidimo ovo sve što se događa. Mnogi kažu da smo izgubili to zajedništvo. Što se tebi čini? Je li to tako zaista? Pa je. Ja mislim da ljudi gledaju previše kao branitelji imaju mirovine, ovo ono, ali niko nije pogledao u dušu tog čovjeka. Mislim da prvo trebali pogledati u dušu tog čovjeka, jer niko ne zna s kakvim demonima on živi. Jer to su ljudi koji su najbolje godine svog života, svoju mladost, su ugradili u temelje domovine
da mi danas, ajmo reći, praktički s njima brisali pod. Jer većina, ja imam iskustvo kad se spomene branitelj, da su uvijek, ludi branitelj. Ali nije tako, to su ljudi koji imaju srce, koji imaju osjećaj. Mm-hmm. Mnogi koriste taj izraz ugradili živote u domovinu, ali pitanje je koliko ozbiljno to i mislimo. Ti to baš kad kažeš, vidim da osjećaš i stojiš iza toga, da. Ugrađen život u domovinu. A sad to možeš i potvrditi, dakle možeš se prisjetiti što se dogodilo 18. studenog, 17. studenog, kako je započela ta kolona u kojoj si ti fotografiran? U biti mi smo iz skloništa izašli 19.11. ujutro i mi smo izašli zadnji iz skloništa. Moja majka, braća, sestre, baka i tetka sa dvoje djece i moj prijatelj Aco koji je tad imao 21 godinu. I tam je slika, ono, sad je vidim. Mi kad smo izašli iz skloništa, sjećam se, sve su bilo onako cigle po podu, ruševine, bradati, onako svi u uniformama, onim njihovim redenici. I jedna ova Srpkinja uperila prstom u Aco, rekla da je on ustaša iz Njemačke. I njega su izdvojili iz kolone. Znam da je imao crnu jaknu, bijelu majicu, traperica, imao je gips na nozi. I onda smo se sreli u centru i njemu su skinuli tu majicu i jaknu. I on je rekao, ljudi, ja nisam ništa kriv, ispalili su cijeli rafal u njega. I on je sam pao. I mi smo svi tu počeli plakati, počeli smo zvati ujenak. Ne, mama rekla da moramo šutiti. I onda su njega bacili u neku srušenu zgradu. I mi smo ošli na Velepromet. I u biti na Veleprometu je snimita. Ta fotografija kad je došao Šljivančanin sa Crvenim križom, došli su i novinari BBC-a i pošto je moja mama imala najviše djece oko sebe. Vas je petero bilo. Da, nogometni klub. Onda su u biti Šljivančanin je pitao moju mamu gdje želi ići. I ona je rekla da želi ići za Zagreb i ona je onak rekao omogućit ćemo gospođi put za Zagrebe. Tu je snimljena u biti ta fotografija gdje ja plaću. Mm-hmm. Međutim, vi niste odmah išli u Zagreb, ali tako? Ne, mi smo tri dana bili u Sremskoj Mitrovici. Onda znam da smo putovali puno dana, ali ne znam kuda, išli smo negdje kroz Bosnu. Znam da smo stali u Bijeljinu i tamo su nas baš ljudi dočekali. Ja sjećam, mi smo bili u kamionu i padala je kiša. I žena, sjećam se, jedna žena donijela deku, a jedna nam je donijela puru i vrhnje. I još imamo taj smeđi tanjur, još ga čuvamo. I onda smo došli u Zagreb, u Hotel Park. I onda smo tamo bili 3 mjeseca, ali pošto smo najstariju sestru izgubili, razvojili smo se, ona je ošla sa tetkom autobuse, a mi smo ostali u kamionima. E onda smo njih našli u prognaničkom naselju Španskom, onda smo mi ošli tamo. I tamo smo bili 11 godina. Nakon što si vidjela ovaj prizor, a ti često se na njega vraćaš, vidim i kroz svoje tekstove, spominješ svog Acu, prijatelja, kako si ti to proživljavala? Dakle, 6 godina, to vidiš na svoje oči, znam kako užasno djeluju sile nasilja, slike nasilja na djecu. Se možeš prisjetiti toga? Pa kako da vam kažem, ja svaki ono živim s tim, ali kad dođe taj od 9. mjeseca pa tamo do kraja godine, onda su te slike jače. Ono, budi se jesen, kiše, magle, onda to mene sve ono deprimira. Vraća me onak. Ne da ja sad razmišljam intenzivno, sad rat ovo ono, ali razmišljam o tim ljudima šta bi oni da su ostali živi, ali bi imali svoju obitelj, ne bi i tako. Tako je do danas. Da. Uvijek to ovo razdoblje vraća. Da, ali svaki dan mislim ono, na njih. Je li tebi zato živo strašno težak? Ne. Ne? Ne. Ono, koliko je to potresno i koliko to iscrpi čovjeka, toliko mi daje snagu. Kako ti to može dati snagu? Pa zato što imam podršku od njih, ali to su ljudi koji mene razumiju i ja razumijem njih. I mislim da smo se tu našli, ja i kad bi plakala i kad bi se smijala i kad bi padala, oni su uvijek tu. Mm-hmm. Uvijek su branitelji tu koji će mi dati podršku. Zanimljivo, ti si se udala za branitelja, je li tako? Interesantno, dok smo ovdje dolazili, rekla si mi kako si ga upoznala.
On je imao 21 godinu, je li tako? Da. Ti 6, 15 godina je stariji. Dakle, bio je branitelj, bio je poslije aktivan, kad bi došao valjda s terena, pretpostavljam što li, ti bi ga vidjela, ti si bila mala curica, on momak. Kažeš da te nosio. Pa znate kako je to, u biti mi smo svako imali svog branitelja. Svako svog? Da. Šta to znači? Ato, pa kao anđeo čuvar. Sestra imala šniclu, ovaj druga imala dedu, ovaj imala ujak. Uvijek, ono, svako imao svog. I onda ovaj, ja sam imala Luku, on je bio moj zaštitni, ono, anđel, ali uvijek je bio za sve. Znači, uvijek je bio ono, broj jedan, onda ovi drugi. Ovo je bio pomoćni, da. Dobro. I pošto je nas otac ostavio, ja sam se jako vezala za Luku i on mi je govorio moje mami da me hoće posvojiti. Mama, taj. I on je rekao, e da znate, bit će moja i Božija. I eto, ja sam udala. I znači nije posvojio, nego ženio. Pa, zgodno. Evo, Željka, možeš li nam reći kakav je bio život u progonstvu? Dosta ste dugo živjeli u progonstvu, ali tako? Da. Koliko je to trajalo? 11 godina. 11 godina. Kako je bilo? Ono što sam uspjela saznati iz nekih tvojih intervjua je da si na neki način doživljavala mobbing, što bi se reklo, od vršnjaka, od djece koja su nam se znala rugati. Jel' zaista tako? Pa nas uvijek gledali kao, ajmo reći, da te pence, ono. I tako da, ono, prvi par godina je bilo teško, a zadnje, ono, jedno, dvije, tri godine sam se već skompala, ali uvijek su nas, ono, gledali kao niža klasa, ali živjeli smo u baraci, prošli rat. Dosta smo bili povučeni sami po sebi, sva djeca u naselju koja smo bila i uglavnom svi smo se mi iz naselja družili. A ovako okolo i ne, baš uvijek smo kao, ono, dogovarali da se idemo šora. Čula sam, odnosno saznala sam da si iako tako malo dijete po dolasku u Zagreb pila čak i tablete za smirenje. Je li vam to svima trebalo? Pa svi smo mi imali, na primjer, svi smo imali neki hendike, pa ajmo tako reći. Meni je mama rekla kad smo mi došli da su meni 7 dana suze išle bez prestanka. Da, ono. To ti je mama rekla. Znači, da. 7 dana se sjeća. Ali ja se sjećam i kad smo došli u hotel park, mi smo imali, kao, dočekali su nas liječnici i sjećam se da je mama dobila narančastu kuticu za mene. To se sjeća. E sad, zašto sam dobila, to se ne sjeća. To je vjerojatno to bilo. Pa najvjerojatnije, da. Uh-huh. Vi ste zapravo postali slavni, odnosno ti si postala slavna, je li tako? Ma, kako nisam. Je mama reagirala i da gradom je vidi na naslovnici sliku svoje uplakane curice? Pa mama je prvo bila u šoku. I onda i nikad joj nije bilo jasno zašto su baš mene. Onda sam ja 94. sa Brankom Lentićem radila film Svjedok. I mama je njega pitala zašto baš mene. Onak je on joj rekao da ta suza govori više od 1000 riječi. I eto, tako su mene izabrali. I tako su tebe izabrali, ali također sam saznala da su na tvoje ime i za pomoć vaše obitelji prikupljene i donacije bile, ali tako, ali da vi zapravo ništa od tog niste dobili. Što reći o tome? Pa Bog je tu da im sudi. Eto, jedino što je doktor Eljuga pomogao. On je donirao 100.000 kuna i onda smo, kao za Božić je trebalo biti useljenje, ali nismo stigli sve radove. Mm-hmm. Tako da je to jedini on koji je ono pomogu biti obitelj Eljuga, doktor Eljuga i doktorica Ljerka. A gdje su onda ti novci? Čak sam čula da vam je građevinski materijal za obnovu vaše kuće pribavljen, ali vi ni cigle dobili niste. To sad postaje hrvatska priča nakon rata. Da. A oni su nama bili, biti mama je tu kuću dobila. Znam da je mama došla je sa operacije, to se sjeća, moj brat ima 8 mjeseci. I tetak nazove mamu i kaže, Jasminka, pa si ti počela raditi kuću? Kaže ona, ne, kaže, kako ne, kuća ti se radi. I mama dođe u Vukovar, onako bolesna je s operacije. I onda smo saznali da su kuću dali nekom Srbinu. I onda je ona za 2 dana, znači, ošla u Vukovar.
Zagreb, Vukovar, Osijek. Iz Osijeka, u Osijeku je bio čovjek koji je rekao da nema veze sa tim. I ona se vrati u Zagreb. Ista ta osoba je u Zagrebu. I onak je rekao da je tu kuću neće vratiti. I onda smo mi zvali Jakova Sedlara. I on je došao, znam da je bilo negdje oko 10-11 na večer. I on je zvao, ja mislim, Miroslava Tudimana. Da je zvao i ono su nam vratili kuću. I to smo se ono baš napatili da se vratimo u Vukovar. I na posljedku kad ste se vratili, kako ste nastavili živjeti u Vukovaru? Pa normalno. A navikne se čovjek na sve. Ono, ja znam da su ljudi moje ime jako puno iskorištavali i ja sam toga svjesna. I nekad me čak smeta što su mene stavili za taj simbol stradanja djece, jer mnogi misle da sam se ja obogatila na konto toga. Ali Bog je tu da sudi. Moja duša čista, ja mogu svakom pogledati oči. Mnogi se nisu vratili. Zašto? Što je potrebno za vratiti se u svoj rodni kraj? Vidim da si ti ostala i ne samo da si ostala, a osjećam da nikako ne želiš ni otići. Joj, pa ja ne znam šta bi se moralo dogoditi. Ja sam prošle godine, sad ću vam ispričati, to je malo sada ono smiješno, ali istinito. Išli smo kod prijatelja u Splitu, isto hrvatskog branitelja. I bili smo 6 dana. Ja sam 6 dana počela plakati. Šta je tebi? Joj je rekao, ja bi išla kuću, meni dosta. Volim ja Dalmaciju i sve, ali rekao, ja bi kuću. Ne znam, vezana sam za taj grad i ne bi se mogla zamisliti negdje. Znaš, ono, neki ne žele ići tamo gdje je doživio nešto traumatično. A ti ipak si doživjela neku traumu tamo. Pa ja volim svoj grad. Šta ja znam. A, na primjer, evo, Acini roditelji, oni su se vratili. Bili i nisu mogli ostati, jer su uvijek morali proći pokraj mjesta gdje su Acu ubili, tako da... Teško je, ali se čovjek valjda navikne na to. Evo, ja sad isto živim u kući gdje je bio logor i gdje su mučili hrvatske branitelje, ali čovjek se navikne na to. Jer ja sam ono sebi stavila kao... Oni jesu ubijeni i mučeni sve, ali njihovi duhovi su tu negdje, čuvaju me. Uvijek su sa mnom. Tako da, tak sam si postavila to i ono, to me drži, ali šta znam. I zašto si počela pisati pjesme? Na predstavljanju u Zagrebu, mislim da si knjigu, bila je i predsjednica. Da. To te obradovalo, pretpostavljam. Opa, je. To je velika čast da će predsjednica dođe. Na predstavljanju knjige. Jel ti što rekla? Pa rekla mi da se držim i da nastavim pisati. I nastavit ću i dalje. Zašto ne? Što je danas Vukovaru potrebno? Mnogi danas vole o tom pričat. Onda jedni drugima dijela lekcija. Ništa niste napravili za Vukovar. Što bi ti rekla? Je li Vukovar danas zaboravljen? U čemu je tajna? Zašto je toliko danas nezaposlenosti i siromaštvo u Vukovaru? Razmišljaš o tom? Pa što ja znam, prije jesam, ali sad... Vukovar je, evo baš sam sa sestrom šetala po gradu. Onak smo sjeli na Vuku i gledamo. Onak, pa baš je tužan taj naš Vukovar. Nema života, nema mladosti. Nema se posla. Mladi nam odoše. Trebamo li danas neke branitelje Vukovara? Možda najviše na taj način, ali neko ko će obraniti budućnost Vukovara? U kojem će biti posla. O, trebamo i to jako. Ona sa srcem. Da. Poput branitelja, samo na drugi način, da. Pretpostavljam. Gdje je Plavi kaputić? U ormaru. U ormaru? Da. Jesu ga tražili možda neki ovako? Jesu, ali ne da. To mi je jedino što imam iz djetinjstva. To i ta slika gdje plaća. To mi je sve što imam, ono, baš iz Vukovara, iz djetinjstva. Čuvat ćeš to? To čuvam, nema šanse nekom da. Što ćeš reći svojoj curici? Dakle, ona sve ima 6 godina, kao što si ti imala. Što ćeš joj reći? Što je ljubav prema domovini? Što znači voljeti Vukovar? Ko su hrvatski branitelji? S njima si počela ovaj razgovor. Ona to već zna, baš se imala priliku. Šetale smo po Vukovaru
I prošli smo pokraj tenka i ona mene pita, mama, jel su Srbi s ovim pucali na Hrvatsku? I onako ostala paf, rekao, jesu. A s čim su se Hrvati branili? Rekao, s krunicom u ruci. I onda sam se onak pitala, e, hoćeš meni kupit krunicu da branim Hrvatsku? Tako da, ono, učim je tome da voli Hrvatsku, da poštuje hrvatske branitelje i naučim je mrziti. Jer čovjek ako mrzi, ja mislim, tako je bar nas mama odgojila. Ako mrziš, ako ne možeš oprostiti, ne možeš ni živjeti tu gdje jesi. Kako je to moguće namrziti nakon svega što se vidi? Mi smo ljudi takvi da imamo potrebu nekako uzvratiti na zlo zli. Pa ja mislim da mržnja izjeda čovjeka. I mislim da svakom treba oprostiti. Ja mislim da smo, mi koji smo se vratili u Vukovar, da smo mi oprostili. I mislim da bi bilo fair od one strane da zatraži oprost. A zašto je to bitno? Pa zato što smo dali... Vukovar je dao previše. Dao je mladost, dao je cijeli grad. Dao je mnoge obitelji. A kako onda živjeti dalje? Pa samo čovjek, znači ja sad za sebe kažem, ja sam oprostila, idem dalje. I zato pišem i to je to što me drži. Vjera u Boga, pisanje, pričanje o hrvatskim braniteljima u Hrvatskoj i to poštovat što imam. I to me drži, ja mislim da bi tako svaki Hrvat trebao razmišljati. Ali ti kad čudan Bog koji je dopustio da se tebi to dogodi? Ne. Ali svakom je Bog odredio sudbinu i križ koji može nositi. Pa mislim da je tako dao i meni. Jel ti pretežak? Ne. Bude suza, ali jaka sam ja. Marija i Kasuza, možemo preporučiti našim gledateljima da kupe, da čitaju. Ne smijemo zaboraviti to što se dogodilo u Vukovaru. Ne. Zašto je važno sjećat se? Pa važno se sjećat, jer od kad je pamtivijek, ajmo reći, mi Hrvati se borimo za svoju slobodu i za komadić na ovoj planeti i mislim da ovo što se 91. dogodilo i s čime su se naši dečki borili, naši branitelji i što su uspjeli napraviti, mislim da to ne smijemo pustiti, da moramo čvrsto držati rukama. I bit će tako. Što se krvlju brani, ne pušta se lako. Obrana u krunici, kao što si rekla svojoj kćeri. Željka, hvala ti. Hvala vam. I dalje mogu zaključiti, tvoj pogled govori više od 1000 riječi. Da. Poštovani gledatelji, ovo je emisija Vidljivi tragovi. Ostanite i dalje uz naš program, uz radosnu vijest. Doviđenja.